Lider Alijanse za budućnost Kosova Ramush Haradinaj izjavio je večeras da je prema procenama te stranke pobjednik na izborima liste samoopredjeljenja, dok je njegova stranka osvojila oko 10% glasova birača. Haradinaj izjavio da se rezultati izbora poklapaju sa njihovom prognozama izbornih rezultata, prenijelo je Kosovo Online. Hvala građanima na učešću na izborima u ovom teškom trenutku. Prvi rezultati brojanja glasova pokazuje pobjedu samoopredjeljenja i slažu se sa našim prognozama izbornih rezultata. Prema prvim prebrojavanjem naša stranka je osvojila oko 10% glasova. Čestitam samoopredjeljenju i svim strankama na ostvarenim rezultatima. Znamo da su izbori protekli dobro i da je sada proces brojanja glasova u nadležnosti izborne komisije i ostalih posmatrača, poručio je Haradinaj.